I u ime Master Peter Sagerta, jučer sam se čuo sa njim, on je predsjednik globalnog federacije asocijacije za Europu. Drago mi je da smo organizirali seminar danas ovdje u Zagrebu i nadam se da ćete iduće godine doći u velikom broju na njegov seminar. Neke osnove Tapsida su sljedeće. To su osnove koje je premio Master Sager. Znači, ja ne želim doći u sukob sa osobom koja je raspravljena. Međutim, ako sam u situaciji da ne mogu biti sve sukob, ja ne želim biti žrtva. Šta ovo mogu napraviti? Znači, ako ne želim biti žrtva, ja moram prosto napraviti. Znači, osnovna filozofija samobrane, a prirodno obrane je jednaka. Kako ćemo krenuti svjesnih prostova? Ovo se krenuti. Nećemo raditi ljudskih stavovima, znači, to je normalno vaš protivnik ne bude uboljeno stavo. Znači, jedna obrana od udarstva. Znači, idemo uvijek u napad. U ovoj situaciji ovako. Znači, nemojte ići ovakvitom, nego kada ulazite lijevom nogom unutra i ićete se iduća para. Znači, iz ove situacije, udarite.